Prvenstveno to za zlatnu medalju, najviše je zaslužno, pored naše dobre igre, naša hemija u ekipi, jer trener je stvarno insistirao na tome da budemo što, prije svega što bolji drugovi, što bolji ljudi, a igra će doći sama. I naravno, došlo je do toga, osvojili smo zlatnu medalju, osjećaj je neopisiv i tek sad počnemo polako shvatiti šta smo radili. Iznenađen sam sa tim jer nisam stvarno očekivao, mislio sam da će to biti uža porodica, kući me dočekati, ali evo ispostavilo se da su spremali iznenađenje tu u centru i stvarno sam iznenađen bio i presrećen. Košarku sam počeo trenirati od svoje 7. godine, baš ovdje u ovoj sali, u košarkaškom klubu Top Basket. Kao svaki početak, bili su tešci, naporno je bilo, trenirao sam uvijek sa starijim i tako sam iz godine u godinu sam se više napredovao i izborio se da ovdje budem jedan od nosioca igre u ovom klubu. Nakon tog pojavile su se opcije da idem negdje dalje, jer trener je shvatio da sam prevazišao ovaj nivo i poslao me dalje. Sad sam trenutno u košarkaškom klubu Spars iz Sarajeva, tu sam već godinu dana i planiram da ostati još koju godinu za svoju dobrobit kako bih što više napredovao. Želja je da igram u što većem klubu, u Evropi, možda čak i NBA, ali kad već mogu, moram izabrati Crvena zvijezda, pošto taj klub baš volim od malena i zato tu volim igrati. Srđana znam veoma dugo od ranog djetinjstva. On je svoje prve košarkaške korake počeo zajedno s nama u Top Basketu. Bilo je dosta naroda za naše malo mjesto. Dočekali smo ih onako kako si zaslužili. Srđan je, znači, od početka prvo se vidjelo, znači, po njegovoj građi da će biti visok. Ja sam ga odmah stavio na te vanjske pozicije, znači, naravno, što je uobičajeno. Odmah je pokazivao tendenciju da igra beka. Jedna njegova, rekao bih, velika prednost je bila ta što je od početka igrao sa starijima. Naravno da se osjećam preponosan, posebno što je osim njega još jedan dječak koji je ponikao u našem klubu, to je Nikola Đaković koji je otišao prije 2 godine u budućnosti iz Bijeljine. Znači, nije mala stvar u jednoj ovako maloj sredini, kao što je Nova Topola, da ima 2 reprezentativca Bosne i Hercegovine i da donesu zlatnu medalju. Naravno, srce mi je bilo ogromno.